Dakle, vi ste 40 godina skupa. Kako ste se upoznali, gospođo, se sjećate? Na putu prema Zagrebu, tad se putovalo 20 godina. Ili što bi danas rekli, HŽ-om. Ne, čim ste putovali? Vlakom, normalno. Prvi put kada vas je ugledao, šta vam je rekao? Karte, molim. Ja vjerujem da je on bio prije 40 godina zaista lijep, jer sad... Ko da gledam sebe prije 2 godine. Ne, kažete, šta vam je rekao? Da vam dobacio nešto? Imali ste premalo mjesta, dobro? Htjeli ste se rastegnuti? Gospođo, skinit ću sako, majke mi, nisam bio tamo, ali osjećam. Šta je on rekao? Slobodno se naslonite. Šmekera! Nek se vratimo na vas, gospođo. Čime se bavite? Koje je vaše zaposlenje? Kineziolog. Gledate mene kako se znojim dok samo hodam, mislite se. Debeli, iću ja tebi na sahranu, pička ti.